Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na početku novog tjedna gledate vijesti Slavonske televizije. Šesti je dan prosvjeda seljaka okupljenih oko stožera za obranu hrvatskog sela i sindikata zaposlenih u poljoprivredi Slavonije i Baranje. Nastavljene su blokade prometa kod graničnih prijelaza Županja i Tovarnik, a od danas blokirana je i prometnica Đakovo-Našice u Potnjanima u Osječko-Baranjskoj županiji. Prosvjedni val s traktorskim blokadama prometa proširio se i na Osječko-Baranjsku županiju. Nezadovoljnim mjerama vlade u suzbijanju afričke svinjske kuge i politikom prema selu, poljoprivrednici su traktorima blokirali promet na državnoj cesti Đakovo-Našice na ulazu u Potnjane kod Đakova. Sve do sada mirno su uz cestu na ovome punktu pratili razvoj situacije, ali kako nije bilo nikakvoga pomaka, odlučili su se za dodatni potez. Ogorčeni su ponašanjem ministarstva i vlade, a najveći kamen spoticanja smatraju zabranu svinjokolja. Naše selo i naša općina, pola općine smije klat, pola općine ne smije. To je za mene apsurd nad apsurdima. Znači, svi mi imamo zdrave svinje, a mi ovdje ne smijemo klat. I nismo ovdje izašli samo za nas, da ne ispadne da samo za naše selo. Cijela Slavonija je u istom problemu. One dvije županije koje su pola potamanili svinja, to je sramotno. Za mene, ako je nešto bolesno, treba ubiti. Ali živu životinju, zdravu, ubiti, odvesti, to nema logike nigdje. To se nigdje u Europi nije dogodilo. Samo kod nas. Unatoč hladnoći u svom naumu su, kažu ovi ljudi, odlučni i spremni ići do kraja kako bi se izborili za svoje zahtjeve. Ostat ćemo ako treba do nove godine. Ne želimo kršiti zakon. Ne želi ovdje niko. Možemo mi svoje svinje poklati, ne može nama niko ništa. Da budemo načisto. Nemo da se mi lažemo. Ali mi to ne želimo kršiti zakone i dozvolačiti policiji i inspektore u Avliju. Znači, prosvjed je jedan legitiman način da kažemo šta nas u stvari muči. Šta nas boli? Pa ne tražimo mi toplu vodu, samo zdrave svinje svoje da pokoljimo. Jel neko ima malo sluha? Jel neko razmišlja da ti ljudi treba jesti, da imaju mirovinu 400 eura? I on ako neku, ne, tu svoju svinju koju je cijelu godinu čekao da zakolje, ako ne smije zaklati, šta da radi taj čovjek? I onaj koji ima 2-3 za prodati, svoj kupac mu ode, šta će on? On onda nema s čim hraniti to, dolazi još veće probleme. Onda treba neko da dođe da kupi po euro. Nemojte ljudi, pa nije, jel nekom dijele po euro u trgovačkom lancu? Ako dijele, evo mi ćemo prestati svinje. Nije ovo samo prosvjed svinjogojaca, već svih poljoprivrednika čulo se na prosvjednom punktu u Potnjanima. Potporu su mu došli dati i domaći mljekari. Svi se skupa nalazimo u jednoj jako teškoj i nezavidnoj situaciji. Do jučer su bili ratari, prije toga su bili govedari, sad su svinjogojci i to je sad eskaliralo, evo, do ovoga na, ajmo reći, gomilanjem više godina nepravednog nekog gospodarenja države prema svojim poljoprivrednicima i proizvođačima hrane. Mnogi se i dalje nadaju što skorijem dogovoru i rješenju ove situacije. Biće, kažu, ustrajni jer odustanu li sada, upitno je što će se s domaćom proizvodnjom događati u budućnosti. Kompromis se mora naći, ja mislim da rogovi u vreći ne trebaju biti, da treba je normalno sjesti, razgovarati šta se može, šta se ne može i realne stvari napraviti, tako i da suzbijemo tu, ajmo reći, takozvanu kugu, sad neki kažu nema, neki ima, ali da se što prije to riješi i da se može nastaviti neka proizvodnja, što više tradicionalna proizvodnja, i da što prije krene to sve u funkciju i da ljudi, da ljudi jednostavno ne stoje na prosvjedu, da se ne smrzavaju i nema to smisla ni za državu. Ključni su razgovori, a ne dođe li do pomaka, iz stožera za obranu hrvatskog sela najavljuju kako će sutra krenuti i u proboj policijskih barikada te blokadu svih graničnih, cestovnih i željezničkih pravaca do kojih budu mogli doći. Promet je ovdje preusmjeren na alternativni pravac preko Drenja. Ovo financijsko razdoblje Europske unije usmjereno je na takozvanu zelenu tranziciju, što će značiti i kako će novci koje će hrvatske institucije i tvrtke moći povući morati biti u skladu s takvom politikom. Pripremaju se na to i u Osječko-Baranjskoj županiji te najavljuju skoro održavanje prvog Green Matrix Summita, međunarodnog događaja posvećenog zelenoj i digitalnoj tranziciji.
14. i 15. prosinca Osječki gospodarski centar bit će domaćin Green Matrix Summitu, koji će u skladu s Europskom godinom vještina za temu imati upravo razvijanje istih potrebnih za zelenu i digitalnu tranziciju, kao i transformaciju gospodarstva. Summit se održava pod pokroviteljstvom Europske komisije i Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, a namijenjen je, kažu organizatori, prvenstveno mladima, poduzetnicima, studentima, inovatorima i kreatorima razvojnih politika. Biće preko 50 panelista, oko preko 10 panela i bit će nekoliko prezentacija na kojima će se predstaviti govornici tih renomiranih tvrtki. Ono što možemo reći, radi se o velikim imenima. Od institucija tu imamo od Europske komisije, Europske investicijske banke, Američke gospodarske komore, HUPA, AKD-a, HAMAG BICRO i niz drugih institucija kao što su i ministarstva. Sudjelovat će i osječke IT tvrtke koje odavno prelaze reputacijom granice grada, a programu se priključuje i 7 fakulteta. Govorit će se o novim idejama i praktičnim rješenjima u telekomunikacijama, digitalizaciji, o klimatskim promjenama, hrani i drugim temama. Priliku smo vidjeli u svim ovim izazovima koji se spominju i koji će nas pratiti u novom desetljeću. Dakle, vrijeme je zelene i digitalne tranzicije i transformacije, industrijska tranzicija i Europe i svijeta, pa tako i Hrvatska je već započela, i grad Osijek i Osječko-baranjska županija trebaju pronaći svoje mjesto. Dakle, i samim ovim činom i ovim događajem pokazujemo da itekako pratimo trendove, pratimo promjene, idemo u korak s njima. I ovaj događaj, kao i svi do sada održani na ovoj lokaciji, potvrdili su, kaže župan Mato Lukić, kako je izgradnja gospodarskog centra bila dobra odluka. U 24. godini, već u siječnju, da su termini zauzeti i tako pretpostavljam da će biti i kroz cijelu 24. godinu. Što se tiče samog samita, evo, drago mi je da ćemo u 2 dana zaista ugostiti niz relevantnih stručnjaka koji će svojim znanjem i znanje i vještine prinijeti na sve nas koji u principu živimo ili bi trebali živjeti u skladu sa svim promjenama. Promjenama koje još ne znamo kako će utjecati na svakodnevni život, ali svakako će biti skupe. Koliko, dovoljno govori činjenica da je Hrvatskoj na raspolaganju 25 milijardi eura, a dio tog novca, nadaju se Osječko-baranjskoj županiji, završit će i na istoku zemlje. Kuda nakon završetka fakulteta? Pitanje je to koje se pri kraju školovanja postavljaju svi studenti, pa tako i oni s Osječkog filozofskog fakulteta. A kako bi jednostavnije došli do svog zanimanja i snova, na ovom je fakultetu po prvi puta održan tjedan karijera, gdje se studentima predstavilo 40 poslodavaca iz raznih područja, od humanistike do IT-a. Studentske klupe ovi će mladi ljudi uskoro zamijeniti uredskim. Izbora je zaista mnogo kada su u pitanju društveno-humanističke znanosti, što potvrđuje i tjedan karijera koji je studentima dao uvid u sve ljepote i mogućnosti struke za koju se školuju. Definitivno se nisam vidjela na području matematičkih znanosti. Više me rad s ljudima, s djecom, zato pedagogija zanima. I smatram da sam ja po prirodi nekako više, da mi bolje leži cijeli ovaj fakultet i usmjerenje koje me podučava. Malo prije sam bila za štandom vezanom za informacijski sektor, za kojeg se nikad ne bi vidjela, ali smo zapravo kroz razgovor došli da se i na području mog studija može povezati nešto što zapravo otvara vidike koliko budućih radnih mjesta može biti za studije za koje ne bismo nikad mislili da bismo se mogli pronaći. Dok Livija budućnost vidi u pedagogiji, njen kolega Stefan sreću je pronašao u sociologiji, a za oko su mu zapela različita zanimanja. Vidio su nekoliko zanimljivih štandova koji su vezani za neke IT sektore ili recimo bili su neki muzeji ili tako nešto. Meni se to osobno jako svidjelo jer smatram da bi se u nekom mom sektoru sociologije mogu naći dosta zanimljivih sadržaja i srodnih područja. Premda na izgled u potpunosti suprotni, IT i humanistika se itekako isprepliču, a mjesta za društvenjake i humaniste ima u različitim područjima, tvrde poslodavci. Već imamo iskustva prije koje nam pokazuju da to može funkcionirati i da dobro funkcionira. Jesu li dolazili već studenti sa filozofskog fakulteta? Jesmo, imamo ih i na praksi trenutno i imamo ih zaposleni trenutno. Zašto su sve oni zaduženi?
Pa imamo dio znači koji radi u marketingu, a dio nam radi u principu u testiranju digitalnih proizvoda. Samo par koraka niz hodnik našao se štand koji je posebno oduševio studente hrvatskog jezika i informatologije, onaj osječke gradske i sveučilišne knjižnice. Studenti informatologije su kod nas često rado navraćaju u našu knjižnicu i usput uče i gledaju kako će im možda jednog dana izgledati njihovo radno mjesto. Je li bilo puno zaposlenih koji su došli s fakulteta filozofskog kod vas? Je, imamo mnoge studente informatologije, tako da nam je to iznimno drago. Imamo i studente koji su nam na praksi, koji se obučavaju za neki budući rad. A kažem, jako je puno toga, pogotovo u studijskoj čitaonici, što je može olakšati ne samo njima, nego bilo kojem studentu snalaženje u općenito cijelom tom istraživačkom razvoju. A da naše zanimanje ne mora biti isključivo ono koje odabiramo pri upisu fakulteta, najbolje znaju bivši studenti, među kojima je i Tatjana koja već dugi niz godina radi u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića. Završila sam hrvatski jezik i književnost i evo sad sam voditeljica propagande u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića. Evo kao bivša studenti, za što biste preporučili sadašnjim studentima koji tek grade svoj put prema naprijed? Budite uporni. Obično se kaže kao ne završavaju fakultet pametni nego uporni, tako da je to možda najbolji savjet, budite uporni. Na mom slučaju je to jako dobro se pokazalo, budući da sam ja nakon jako, jako puno godina završila ovaj fakultet i nakon toga sam pronašla posao koji nije u struci, ali koji me jako zanimao, budući da inače sam i novinar, radim na Radio Osijeku, na Hrvatskom radiju i to je bilo nekako logičan slijed da se bavim odnosima s javnošću i propagandom, a evo nisam završila u nastavi za što sam se zapravo i školovala. Prvi ovo put da se na Filozofskom fakultetu održava tjedan karijera, a okupio je ukupno 40 izlagača. Mislim da se humanističke i društvene znanosti nalaze u srži svih zbivanja unutar ovog grada, naše županije Republike Hrvatske. Zapravo mi moramo biti ono središte koje će onda emitirati zapravo jednu poruku o kojoj će se i raspravljati, jer to je ono što učimo studente ovdje, dakle da ne primamo olako informacije i da sa takvim jednim kritičkim stajalištem uđemo u ovo društvo, da uđemo zapravo i u izradu tih produkata koje će rezultirati s nečim materijalnim na koncu. Vjetar u leđa u ispunjavanju ovog cilja ističe bila je i odluka Ministarstva znanosti i obrazovanja prema kojoj je omogućen rad redovitim studentima, a što je mladima otvorilo dodatne mogućnosti za razvoj karijera još za vrijeme studiranja. Kako se Osječani ne bi sutra iznenadili u središtu grada i pomislili da idu u krivom smjeru, iz gradskog prijevoza putnika građane su obavijestili o novoj prometnoj regulaciji. Za sve su krivi radovi na tramvajskoj infrastrukturi koji se i zbog dobrih vremenskih uvjeta sve brže primiču istoku grada. Tijekom dana u Kapucinskoj ulici završni dio radova peglanje asfalta označuje osim uspješno postavljenih preduvjeta za niskopodne tramvaje i kraj jednih, ali ujedno i početak novih prometnih privremenih regulacija. Kapucinskom će se u idućem razdoblju moći od lučkog prilaza do Jegerove, koja će biti dvosmjerna do ulice Ivana Damovića, što nije jedina promjena, jer radovi se pomeću prema istoku Osijeka, a za promet će biti zatvoreno križanje Europske avenije i Radićeve ulice. U tom trenutku će znači komunikacija od smjera istoka prema zapadu, znači za vozila skrenuti u ulicu Alojzija Stepinca, koja će biti dostupna i lijevo i desno skretanje. Znači desno skretanje će voditi na šetališta kardinala Franje Šepera. Gdje će biti okrenut smjer obveznog kretanja na zapad, kako bi se moglo doći do Šamačke ulice. Osim za osobna vozila, novi pravci kretanja znači će i korigirane autobusne linije. Kada autobus dođe iz smjera istoka, kada dođe na raskrižje, znači ulice Alojzija Stepinca, on će ići lijevo. Znači ići će do Gajevog trga. Stajalište se mijenjaju, mi smo ih označili na našim web stranicama, znači svih mogu pogledati na našim stranicama. Nastojat ćemo da budu što prihvatljivija našim putnicima.
koliko bi trebali radovi trajati? Pa ovi radovi, znači na ovoj dionici, kompletna ova dionica D05, znači koja je, ovo je samo jedan dio dionice koji mi radimo, znači ovo je jedna od najvećih dionica u sklopu modernizacije, projekta modernizacije, dužina te dionice je 760 metara, ona je zapravo gorove do Huhačeve i plan je da ona bude gotova do ožujka iduće godine. Sve ove promjene značile su i mini prekvalifikaciju vozača tramvaja za vozača autobusa, što je, kaže Pajnić, prošlo bez problema. Sa svim ljudima s kojima smo dogovorili, znači taj prijelazak na vozača autobusa, svi su uspješno završili obuku, tako da danas imamo dovoljno vozača autobusa. Iz GPP-a kažu i kako su zadovoljni dinamikom radova koji su uvjetovani pogodnim vremenskim prilikama. Brže se radi nego početkom godine, a direktor Osječkog javnog prijevoza zahvalio još jednom građanima na ukazanom strpljenju jer gužve i usporavanje prometa, kao i teže pronalaženje parkirnog mjesta, postala su svakodnevnica. Morat će se i direktor GPP-a kao i gradonačelnik do iduće jeseni još nekoliko puta zahvaljivati građanima, a onda slijedi povratak tramvajskog prometa. Sve to, kao što je opće poznato, preduvjeti za niskopodne tramvaje koji će u turama dolaziti tijekom cijele 2025. godine. U drugoj polovici 20. stoljeća vijenac Ivana Meštrovića tek je počeo dobivati svoj oblik, a vrata za prve učenike tada je otvorila i osnovna škola Vijenac koja slavi 60. rođendan. Početak bogatog slavljeničkog programa obilježila je retrospektivna izložba učeničkih likovnih radova, a slavlje se nastavlja sve do petka uz ples, pjesmu, performanse, lampionijadu i naravno tortu. Svečana rođendanska atmosfera ispunila je Osječki kulturni centar, gdje je započela proslava 60 godina rada osnovne škole Vijenac. Te davne 1963. u školu je bilo upisano 873 učenika. Danas ih je samo četvrtina te brojke, a mnogi od njih itekako su svjesni da je upravo đačko doba ono najljepše. Jako volim svoju školu jer imamo jako puno zabavnih aktivnosti. Imamo dosta i dodatnih nastava, sam nekad zna biti mi umorno. Što ti je najbolji dio u školi? Najbolji dio mi je završetak i mi odmor, ali jako volim još i biologiju predmet. Zašto? Zato što želim postati kad odrastem do doktorica. Jako volim matematiku i glazbeni zato što želim postati glazbeni kada odrastem i našla sam puno novih prijatelja u školi. Zašto voliš provoditi vrijeme u školi? Pa zato što se mogu družiti sa svim prijateljima i učiteljima. Tijekom 6 desetljeća odgojili su generacije uspješnih pojedinaca te kontinuirano ulažu veliki trud u napredak, učenje i razvijanje novih znanja kako bi sva djeca imala što bolja postignuća i svjetliju budućnost. Ponosni smo na naše učenike koji ostvaruju zapažene rezultate i nakon završetka osnovne škole Vijenac. Svi učenici, dakle svi oni koji su završili školu i koji svoj posao rade izvrsno su poznata imena u našem gradu. Tako da ne želim izdvajati sportaše, liječnike, arhitekte, nego sve one poznate osobe koje dolaze i kod vas u kuću i popravljaju vam nešto, sve su to poznate osobe iz naše škole. A kako bi se svima njima osiguralo poticajno i kvalitetno okruženje, škola je obnovljena i modernizirana, pogotovo nakon Domovinskog rata. Najnovije smo imali energetsku obnovu koja je završena 2020. godine, ali bih naglasila da škola ne bi ovako izgledala, da svi koji su radili u njoj nisu pazili, nisu ulagali i opremali ju, tako da smo evo sad energetski obnovljena škola i digitalno zrela škola. Ono na što zasigurno mogu biti ponosni je kreativnost učenika koju njeguju na različite načine, a mali dio toga mogao se vidjeti na retrospektivnoj izložbi likovnih radova koji su nastajali unazad 40 godina. Naglasak smo stavili na ovih zadnjih 10 godina, jer su tu i naši učenici koji su u tim
temama sudjelovali. Tako da evo, u ovom jednom dijelu imamo izložbu gdje se vidi i suradnja sa Hrvatskom školom iz Pečuha, jer zaista je to jedna vrijedna obljetnica, 47 godina međunarodne suradnje sa Hrvatskom školom iz Pečuha, pa evo tako da smo stavili i dio i tih radova. Bogoslavljenički program nastavit će se i narednih dana. Sutra je 28. imamo svečani program u Domu Hrvatske vojske. Tema je vijenac u srcu, dakle nije bilo nešto istraživački, ali smo tu evo svoje osjećaje pretočili u tu temu, jer mi uvijek svoju osnovnu školu, pa vjerujem i vi vašu, nosite u svom srcu. U srijedu su učenici izrazili želju da imaju i tortu, pa kakav je to rođendan bez torte, i sutra će i učenici dobiti veliku tortu. A prije toga imamo stablo ginka, primamo u svoje društvo, dakle posadili smo mlado stablo ginka, tako da evo i njemu smo pripremili jedan kratak program. Programom obilježavanja dana ove osnovne škole svi djelatnici i učenici čestitali su rođendan i Osijeku, te će u petak sudjelovati u tradicionalnoj lampionijadi. Kao što znamo, naše običaje, pjesme i plesove, baš kao i naši školarci, trebamo čuvati. Zato se u osječkom prigradskom naselju Josipovac brine istoimeno kulturno-umjetničko društvo koje je održalo godišnji koncert na kojem su pokazali što sve vrijedno rade i stvaraju. Nema straha za budućnost folklora zahvaljujući ovim mladim snagama. Na četvrtom godišnjem koncertu kulturno-umjetničkog društva Josipovac domaćin se predstavio u punom sastavu. Nastupili su mlađa i starija dječja sekcija, mješovita pjevačka sekcija, škola tambure, te odrasli folkloraši sa slavonskim koreografijama Ajmo cure, ajmo se okretat i Ajde diko, ajde lane moje. Izložene su bile i rukotvorine kreativne sekcije za koju je zaslužna Sanela Vakoš. Gosti na koncertu su bili tamburaška škola Marković Mece, dramska sekcija Kuda tamburica Velimirovac i društvo Koškani 1978. Program je otvorio predsjednik vijeća mjesnog odbora Josipovac Jakov Mihaljević, koji je zahvalio domaćinima na uvijek dobroj suradnji. Marijanske pjesme Osjećane su vodile kroz hrvatska marijanska svetišta. Program ovog posebnog koncerta otvorila Gospa od Aljmaša u izvedbi zbora Franjevačke crkve kojeg vodi Silvestar Vrček. Zapjevao je i fra Miroslav Petrac. Na koncertu u Franjevačkoj crkvi Svetog križa u Tvrđi nastupili su i gosti pjevačka skupina Župe Svetog Jurja iz Bapske. Marija, moliteljica, zagovornica i posrednica, prisutna je kroz svu povijest crkve, a vjernici oduvijek mole za njezinu pomoć u svojim nevoljama i njezin moćni zagovor kod Boga. Zdravo, zdravo.
Rukometaši Osijeka u utakmici 11. kola paket 24 Premier lige poraženi su u svojoj dvorani od ekipe Karlovca rezultatom 30-24. Šesti je to poraz Osijeka koji je dalje ostao na petom mjestu na ljestvici skupine A. Nakon tri uzastopne pobjede na Zrinjevcu, Osijek je ipak poražen od Karlovca u susretu 11. kola, iako je tu utakmicu domaćin ocijenio kao najvažniju u sezoni. Osječani nisu bili spremni, odigrali su možda i najslabije do sada i Karlovac je zasluženo slavio sa 30-24. Osim početnog gola Osijeka, gosti su stalno imali prednost, na odmor su otišli sa +4, a onda u nastavku domaćin u tamnoj opremi pokušavao je stići rezultat, a gubili su Osječani i sa -7, no ipak se nisu uspjeli opasnije približiti i utakmicu dovesti u neizvjesnu završnicu. Najbolji strijelac utakmice bio je Ivano Grčić iz Karlovca sa 8 golova, Dominik Smojver je zabio 7, a kod Osijeka 6 golova postigli su Fran Čurić i Karlo Vašarević. Davali smo sve od sebe, ali to danas nije bilo dovoljno. Nismo bili pravi, možda čak i najlošija utakmica ove sezone. Sigurno treba čestitati Karlovcu, a mi trebamo naći gdje je problem, dignuti glave i pripremati se za sljedeću utakmicu. Druga pobjeda Karlovca protiv Osijeka, jako bitni bodovi za nas. Mislim da obje ekipe imaju kvalitetu za Premier ligu i da imaju kvalitetu za osjet u Premier ligi. Mi smo evo sad nakon dvije međusobne utakmice pokazali da smo bolja momčad. Kontrolirali smo ovu utakmicu od početka do kraja i mislim da najviše zahvaljujući našoj dobroj obrani, borbenosti i karakterom da smo ovu utakmicu pobijedili. Možda smo u nekim trenucima vodili i više nego što je to bilo stanje na terenu, ali mislim da smo sve zajedno kad se gleda odigrali jako dobru utakmicu i zasluženo pobijedili. Nama se potrefilo da je možda danas najgora utakmica ove sezone. Kad smo trebali biti najbolji, nismo baš bili, nekakvi unutarnji problemi koje smo imali, ali nebitno za javnost, tako da kažem još jednom čestitke njima. Možda je bio i preveliki pritisak jer smo apostrofirali ovu utakmicu kao najbitniju u ovom dijelu sezone. Možda je i psihološka priprema bila kriva, za to preuzimam kompletnu odgovornost. Osijek je s 3 pobjede, 2 remija i 6 poraza ostao na petom mjestu na ljestvici skupine A premijerke, a potrebna su mu još 2 boda koja bi mu osigurala mirniji nastavak sezone. Imaće prigodu za popravni protiv Gorice u posljednjem kolu ove godine, koji će im biti bitni za prenošenje bodova u proljetnom dijelu sezone. Pripremite svoje klizaljke jer dolaskom prosinca počinje sezona klizanja na Osječkom Sokolu. Ove godine klizalište otvara svoja vrata u petak 1. prosinca. A kakvo nas vrijeme očekuje sutra, pogledajte u prognozi Kristjana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno oblačno, povremeno s kišom, u gorju može biti i susnježice, a navečer uglavnom suho. Vjetar će biti slab do umjeren jugoistočni, u drugom dijelu dana sjeverozapadni i sjeverni. Temperatura zraka će se kretati između 3 i 7 Celzijevih stupnjeva. Utorak će u Osijeku i okolici biti najprije oblačan i kišovit, dok će navečer biti uglavnom suho. U prvom dijelu dana će puhati slab do umjeren jugoistočni vjetar, a u drugom sjeverozapadni. Temperatura će biti od 4 do 7 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti nepovoljna. U srijedu će biti djelomično sunčano. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i sjeverni. Jutarnja temperatura zraka je između -3 i 0, a najviša dnevna od 2 do 5 Celzijevih stupnjeva. Četvrtak donosi umjereno do pretežno oblačno i uglavnom suho vrijeme, a navečer može pasti malo kiše, puhaće slab do umjeren južni i jugozapadni vjetar. Temperatura ujutro od -4 do -1, dok će se dnevne vrijednosti kretati između 4 i 7 stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. Lijep pozdrav!